Nije dugo trebalo da građani zaborave na pandemijsku gospodarsku krizu koja je lani zatresla svijet i počnu trošiti šakom i kapom. Mislim da ljudi su više kod kuće bili pa su ušparali i tako da izgleda više se troši. Tako i vi isto? Tako i mi isto. Ja sam opuštenija kao penzionerka samo u razgledavanju, ali kad vidim cijenu padnem nesvijest. 30. srpnja oboren je rekord u potrošnji. Izdano je računa u vrijednosti 926 milijuna kuna, što je najveća potrošnja u jednom danu od uvođenja fiskalizacije. Tijekom pandemijske 2020. građani su uštedjeli više od 15 milijardi kuna, pa sada troše, ističu ekonomisti. Na neki način su čekali da prođe ta neizvjesnost oko krize kako bi mogli nesmetano trošiti. Naravno, oporavak potrošnje, odnosno njezin značajniji rast, pozitivno djeluje i na stanje u državnom proračunu s obzirom na prihode od PDV-a koji su njegova najznačajnija stavka. U prvoj polovici godine kupljeno je gotovo 6000 automobila više nego u isto vrijeme lani, a posebno dobro idu oni najluksuzniji. Primjerice, prodano je dvostruko više Porschea. Navala i na stanove. Na mjestu ovih trošnih baraka u samom središtu Zagreba gradit će se stambeni kompleks. A iako gradnja, kao što i sami vidite, još nije niti počela, stanovi se već rezerviraju. I to unatoč cijeni koja ide i do 4000 eura po kvadratu. Potrošačka groznica nakon pandemijske godine ne iznenađuje psihologe. Pa s obzirom da kriza jako dugo traje i da smo mi prošli već niz prilagodbi, niz odricanja, niz gubitaka, mislim da je očekivano da sada kada imamo priliku pokušavamo konzumirati sve ono što nam nedostaje. Međutim, jako je važno da znamo da zapravo kupovinom ne kupujemo sve ono što nama treba i ne zadovoljavamo sve svoje potrebe. Zapravo novac ne može kupiti sve ono što je možda i najbitnije. Neki su se već ohrabrili i na zaduživanje, pa su nakon dugo vremena u lipnju počeli rasti i gotovinski krediti, koji se mogu dobiti i putem pametnog telefona.